Duše Isusa Krista, mi te trebamo. Dođi, Duše Sveti, Duše radosti i ljubavi. Ja te molim, Gospodine, večeras za svakoga ovdje koji je nazočan. Molim te, Gospodine, po snazi Duha Svetoga, otvori naše srce, misli. Ti, Duše Sveti, pokreni u nama život, pokreni radost, pokreni mir. Isuse, ti vidiš i znadeš našu rastrešenost, naš umor. Ti vidiš, Gospodine, kakvi smo. Ali ti si rekao, Isuse, svi koji ste umorni i opterećeni, dođite k meni. Isus te poziva večeras. Poziva te da zatražiš, da zahvatiš onu milost koju ti je spremio večeras. Zato zaželi u svome srcu, zaželi Duha Božjega, zaželi mir, zaželi ljubav. Zato te pozivam na trenutak. Zatvori svoje oči. Uđi u prisutnost Isusovu. Probaj osjetiti Isusovu blizinu. Isus koji te dotiče, koji želi razgovarati s tobom. On ti se raduje večeras. Želi da i ti budeš radostan. Zato ti Isus govori, ja sam tu. Ja sam tu za tebe. Hvala ti što mi vjeruješ. Hvala ti što me pozivaš u svoj život. Zato ne boj se. Ne boj se pozivati Isusa u svoj život. Isus zajedno želi koračati s tobom. Isus ti želi učvrstiti tvoje korake. Večeras Isus na poseban način učvršćuje one klonule, one koji su u strahu i u sumnji, jer Isus je sigurnost. Zato večeras povjeri njemu svu svoju brigu i zajedno zapjevaj, Duše Sveti. Zapjevaj cijelim srcem. Otvori svoje usta, svoje ruke. Zazovi milost Božju na sebe. Zazovi da te Isus preplavi svojim duhom, svojom ljubavlju i nježnošću. Na trenutak ga osjeti. Osjeti kako napaja tvoje srce žedno. I zato mu pjevamo svi skupa, Duše Sveti, dobrodošao. Evo sada kada smo lijepo unišli u prisutnost Kristovu kroz molitvu, gdje smo se sabrali u duhu, gdje nam je Gospodin kroz milost Duha Svetoga otvorio naše srce da ga možemo čuti. Ja sam više puta na našim predavanjima spomenuo pjesmu nad pjesmama. Znate li koji je najljepši redak u toj pjesmi?
a on glasi ovako. Stavi me kao znak na srce, kao pečat na ruku svoju, jer ljubav je jaka kao smrt, a ljubomora tvrda kao grob. Žar je njezin, žar vatre i plamen Jahvina. Mnoge vode ne mogu je ugasiti ljubav, niti je rijeke potopiti. Čuli ste ovu divnu rečenicu i vjerovatno i znate tu pjesmu. Čuli ste da je i Tereza Kesovija otpjevala, jel' tako? Ti klimaš glavom. Kako ide pjesma? Stavi me kao znak. Buraz, hoćeš ti zapjevat? Ajde, Buraz, ti znaš sve. Ajde, Buraz, ajde. Pa samo zapjeva da... Od pjesme na pjesme Tereza Kesovija. Stavi me. Ivana, kad neće u ljubavi, hoće barem u pjevanju. Barem nešto, Ivane. Zašto sam vam pročitao ovaj redak? Da li ste primijetili jednu stvar? Da u istom tako jakom retku ljubavi, koja govori da je toliko jaka kao smrt, spominje se riječ ljubomora. Da je ljubomora jaka kao grob. I zanimljivo je, kako to da u istom tako jednom retku spominju se i ljubav i ljubomora. I zato večerašnja tema našeg susreta svakako jeste ljubav, ali moramo spomenuti i ljubomoru. Sigurno ste vi svi imali iskustva i vi znate šta je ljubomora. Ne, večeras mislim biti najkraće zato što svi sigurno imate iskustva, neki malo manje, neki malo intenzivnije. Ali mislim da nema niko pravo možda reći da nije ljubomoran. Tako da, ovisi o osobi. Htio sam reći, dakle, u ovoj rečenici se spominju dvije riječi, ljubav i ljubomora. Mnogi će reći da je zapravo ljubomora znak da nas neko voli. I ako neki ljudi ne osjećaju možda u zajedništvu neki par ljubomoru, onda možda neki počinju sumnjati da te ta osoba i ne voli. Jer ako ne pokazuje ljubomoru, znači da te i ne voli. To je jedan ekstrem. I jedan broj ljudi koji shvaća ljubomoru na takav način. Imate opet one ljude koji kažu kada se pojavi ljubomora da je ona ubojica ljubavi. Jer od jedne male ljubomore napravi se cijela drama i ona ubija ljubav. Malo dalje u katehezi čućemo zapravo što to ubija stvarno ljubav. Jedan od uvjeta za biti ljubomoran jest što? Da nam je stalo do nekoga. I ljubomora se pojavljuje upravo tamo, u tim odnosima gdje nam je stalo do nekoga. I zato jedan od prvih riječi, jedna od prvih situacija gdje se pojavljuje ljubomora, jeste kod osoba koje su možda primile ljubav od neke osobe i kada počinje ona faza ili period gubitka te ljubavi, počinje se pojavljivati strah. I osoba iz straha da će izgubiti svu onu ljubav ili pažnju koju je dobivao dotične osobe, počinje biti ljubomorna. Počinje biti ljubomorna na svaku drugu osobu koja se pojavi u blizini iz straha da ne izgubi tu osobu do koje je stalo. Dakle, jedna od emocija koje stvaraju jačinu ljubomore je svakako strah. Druga riječ ili emocija jeste nešto drugo, ali isto se zajedno veže sa ovom i ide ruku pod ruku. A to je one osobe koje uskraćuju drugoj osobi ljubav, jer tim žele istaći sebe, jer su nesigurni i onda nekako ovu drugu osobu poklapaju i postaju biti
ljubomorne na taj način da bi oni došli do izražaja. Takva pak odnos vodi ka oholosti. I zato imamo dvije važne riječi, dva važna osjećaja koji se slijevaju u emociju, u ljubomoru, a to su strah i oholost. I zato kaže da, evo, upravo te dvije stvari u nama najviše izazivaju osjećaj ljubomore i na taj način mi nekako ubijamo ljubav. Jer kada u nekom odnosu postoji strah, to onda se javlja još jedna potreba. Ako stalno imaš potrebu kontrolirati osobu do koje ti je stalo, znači vodi ka čemu? Kontroliranju druge osobe. Da neki znaju to tako uveličati, da svaku sitnicu pretvaraju u sumnju, da zaista narušavaju i one lijepe koje su odnose izgradili ljubomorom. I to onda nije ljubav. Jer ako smo mi stalno u strahu za tu osobu, onda to nije prava ljubav. Kaže da je jedna žena stalno tako kontrolirala muža kad se vrati s posla, pa mu je pregledala uvijek kaput, da li na kaputu ima neka ženska dlaka ili nešto, pa bi odmah pravila paniku cijelu. Jedan puta je pregledala kaput i nije našla ni jednu dlaku i onda je briznula u plač. Kaže, sad je počeo me varati sa ćelavim ženama. Dakle, nekad znaju zaista te stvari izmaći kontroli. Tako su se posvađali isto dečko i cura, pa je dečko rekao, stalno je ga napadala, stalno bila ljubomorna cura, pa on rekao, pa daj više prestani, stvarno, kako stalno pokazuješ mi tu ljubomoru, u meni je strpljenje sve tanje. Kaže ona, a ko ti je ta tanja? Dakle, postanemo stvarno osobe koje počinju u svemu vidjeti potencijalnu opasnost da ćeš izgubiti dotičnu osobu. Zato sam rekao da imamo dvije skupine ljudi, one koje osjećaju ljubomoru, ali koja nije toliko intenzivna i koja se normalno kontrolira. Ali imate i ove koji stvarno pretjeruju, koji zaista postaju oni koji kontroliraju drugu osobu. Šta mislite, da li se ljubomora može kontrolirati? I kako? Jeste li razmišljali? Jeste. Ljubomora se može kontrolirati, znate kako? Razgovorom. Jer kada se počne razgovarati sa osobom do koje ti je stalo, jer uvijek u pozadini postoji zaista neki određeni razlog zašto smo ljubomorni. Ali ga uvijek treba provjeriti. Je li stvaran? Je li ima osnovu? Zato govorim da se stvar ne napuhava, ne preuveliča. Jedina dobra stvar da se umanje ljubomora jeste razgovor između te dvije osobe. Da o tome razgovaraju. Jer ako dođete do tog stupnja da možete razgovarati na što si ti konkretno ljubomoran, osoba druga može zaista biti razuvjerena ili možda objasniti da to nije tako. I zato se nekada u vezi uopće ne da prigoda da se objasni što se događa. I onda se donose nagle odluke o prekidu ili što i u tom slučaju nekad nije loše, neko se spasi. Dakle, nije vam prekid uvijek najgora opcija. Ono što je još važno, ima onih koji su isto ljubomorni, ali znate zašto? I nekako u pozadini kod većine ljudi je to. Manjak samopouzdanja. Vi se zamislite, dečki ili vi cure, vi dečki da nađete neku ribicu koja je puna samopouzdanja, koja je sigurna u sebe i kojoj ne možeš prići onako lako. Normalno da ćeš se kraj takve cure, djevojke, osjećati onako malo ugroženo. I ona će uvijek dominirati u društvu, što će tebi uvijek izazivati ljubomor. I kaže da mi, muškarci, kada smo ljubomorni, mi djelujemo zato malo agresivnije. To sam vidio kod nekih. Ali kaže da djevojke pak malo drugačije reagiraju, jer one se više povlače i nekako
ako smijem reći taj izričaj, da pomalo više padaju u depresiju kad se osjete tako nego što bi se naljutile. Zato je važno voditi računa ako ste i ljubomorni, zaista si postavite pitanje zašto. Je li tvoja ljubomora ima pravi razlog? Je li si zaista ljubomoran na neku osobu što se krajnje osjećaš da manje vrijediš, da imaš možda manje talenata, da si manje lijep, da si ugrožen? Jer mi često tražimo osobu koja će potvrditi naš stav, naše osjećaje, naše emocije, naš izgled, naš rad. I onda kad ti nađeš jednu osobu, pa te ne mora biti uvijek, ne mora to biti uvijek djevojka ili dečko. Znači, može biti prijatelj. Znači, mi uvijek tražimo osobu i neka osoba kad stalno potvrđuje nas, hvali, mi se kre te osobe osjećamo dobro. Jer ona stalno potvrđuje ono što ja želim čuti nesvjesno. I onda kada mi neko želi udaljiti tu osobu od mene, onda počinje se javljati ljubomora. Jer ću izgubiti nekoga ko me stalno potvrđuje. Zato je dobro se onako preispitati u životu kada i osjećamo ljubomoru. Prvo, koji je to intenzitet ljubomore? Je li to nešto što je sastavni dio i što je normalno biti malo ljubomoran? Ili je to stvarno paranoično gdje od one lijepe veze koja je započela stvarno zaista uništi svaki odnos? I stvarno neki ljudi, evo i u braku, imaju ozbiljne poteškoće zbog ljubomore. Dakle, ljubav je slobodna. I mi moramo naučiti da li naše prijatelje, djevojku, sestru, koga god volimo, brata, mi moramo ljude pustiti, dati im slobodu. Jer Bog koji je ljubav, nama je dao slobodu. Mi ne možemo prisilno nikoga zadržati. Zato je ono problem što ljubomora voli kontrolirati. Znači, staviti nekoga pod kontrolu. Ali to pak se kosi sa ljubavlju. Sjetite se ono što je neki dan bilo čitanje u nedjelju iz poslanice Korinčanima, hvalospjev ljubavi. Ljubav je dobrostiva, ljubav je strpljiva, ljubav ne zavidi, ljubav prašta. Ma ljubav je sloboda. Ti ako voliš neku osobu, voliš je, pustit ćeš je da diše. Ne smiješ i ne možeš biti ljubomoran ako tu osobu s nekim dijeliš. Imate takvih i prijatelja koji se vežu, znate da postoje, sad ulazimo u drugu temu, da postoje i nezdrava prijateljstva i lažna prijateljstva. Jer i prijateljstvo pravo ne traži od drugoga opet da korist, nego poštuješ drugu osobu i voliš je onako kakva jest, kao i sve drugo. A imate i takvih prijatelja koji te drže ko u kavezu. Samo za sebe i svako kod priđe drugi. Pa imam nekad osjećaj da vi mladi, zbog nekih svojih prijatelja, nemojte sad odmah misliti ko su vaši prijatelji, zbog svojih prijatelja ne ulaze često u veze. Jer meni je dobro s mojom prijateljicom, nas dvije se nigdje ne odvajamo. Mi idemo i na WC skupa. Razumijete? Ili dečki isto tako. Znači, ne da se prostora uopće da uđe neko blizu tebe. Zato je dobro razmisliti, evo, kad smo već na travu, kad sam spomenuo, kakva su i naša prijateljstva. Zato mi kad pričamo o ljubavi, ma ljubav sve obuhvaća. Ljubav u obitelju, prijateljstvu između djevojke i dečka. Ljubav je čudo. Stvarno, ljubav sve pokreće. Još bih na kraj želio pročitati vam u poslanici Filipljanima 2:3. Nikakvo suparništvo, ni umišljenost, nego u poniznosti jedni druge smatrajte višima od sebe. Nikakvo suparništvo, ni umišljenost, nego u poniznosti. U poniznosti se prihvaća svaka osoba. Jer mi kad smo prenapuhani, kad imamo previše visoko mišljenje o sebi, zaista gubimo tlo pod nogama. Kako je teška ta poniznost? Kako nam teško pada istina u oči kad nam neko kaže? Ali ona nas oslobađa da bi smo postali ponizni. Pa iako nam neko kaže neku našu slabost ili nešto, svakako nam pomaže na taj način. I zato se uvjet zaista zaljubiti nekoga, jer ljubav traži izlazak iz sebe, jest poniznost. I ono je suprotno od ljubomore.